Stručnost, vizionarstvo te sigurnost koju jamče građanima su glavna i zajednička obilježja kandidata Hrvatske demokratske zajednice u 10. izbornoj jedinici, koji su predvođeni Vilijem Berošom posjetili Hvar, rodni otok ministra Beroša i prvog čovjeka HDZ-a Andreja Plenkovića. Dobrodošlica okupljenog mnoštva doprinijela je kreaciji pozitivnog ozračja, iz kojeg se jasno dalo zaključiti kako Beroš i kandidati HDZ-a uživaju povjerenje Hvarana. Sačuvali smo zdravlje i živote ljudi. Recite mi, na svijetu, da li postoji zemlja koja je 500.000 građana, radnika u privatnom sektoru dala plaće za 3., 4., 5. mjesec? Da li ima takve zemlje? To vam je Andrej Plenković omogućio, to moramo znati svi skupaj. Imamo nekoliko stranaka koji su tu s nama i takmiče se za povjerenje birača. Tu moramo biti posebno oprezni. Moramo prepoznati što ko radi i s kakvom namjerom. Postignuti rezultati tijekom globalne zdravstvene korona krize su najbolji pokazatelj uspješnosti djelovanja aktualne hrvatske vlade, ali i stručnosti te predanog rada svih dužnosnika, shodno čemu su prepolovili nezaposlenost mladih, smanjili javni dug, pokrenuli proizvodnju galenskih pripravaka u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali i zasluženo osvojili simpatije i povjerenje biračkog tijela. U obraćanju javnosti Beroš je istaknuo da će se zalagati za uvođenje hitne helikopterske službe na otocima, te je pozvao građane na odgovorno ponašanje u svrhu prevencije širenja koronavirusa, koji u posljednjih nekoliko dana bilježi rast broja zaraženih. U ovom segmentu predstavili su nam našu viziju, jer mi imamo viziju. Vizionari pobjeđuju. HDZ je vizionarska stranka. Na odlasku s otoka Hvara građani su još jednom pokazali Viliju Berošu zahvalnost na sigurnosti koju im pruža tijekom zdravstvene krize virusa COVID-19 i to darujući mu knjigu Za križem u riječi i slici, autora Marka Pavičića Petina.